Chceš naći uvijek dom, srce koje puca za te, ruku da te... U petak 16.5.2014. godine u Gospiću je pred gotovo 100 zainteresiranih građana u prepunoj dvorani Kulturno-informativnog centra održano druženje i sad već tradicionalan razgovor sa građanima u kojem su i sami građani sudjelovali nakon govora predstavnika Saveza. Tu večer u svojem obraćanju pred brojnom publikom prvi se građanima obratio domaćin ovog skupa Karlo Starčević, kandidat za gradonačelnika grada Gospića. U svojem je govoru naveo kako je Lika opustošena, devastirana i raseljena u zadnjih 20 godina, te da je ovaj negativni trend rezultat nesposobnosti i korupcije dosadašnjih vladajućih struktura. Lista naša je progres i budućnost Hrvatske. Mi imamo jednostavnu viziju. U nastavku nazočnima se obratio admiral Davor Domazet, koji je okupljene upitao jesu li spremni za Oluju 2. A zašto nam je potrebno Oluja 2? Iz jednog prostog razloga što Hrvatska ima sada unutarnju vezu. Možda vam to čudno zvuči, pogotovo na mladim. Unutarnja agresija, kada se jedan cjelovit zaokruže sustavom, to bi trebala biti država Hrvatska, napada pojedinačnu cjelovit. Nakon njega general Željko Sačić napomenuo je kako dosadašnja politika vladajuće elite doprinjela propasti države i da su ljudi koji su se došli tu večer predstaviti građanima Gospića upravo oni koji znaju i mogu izvesti narod iz ove bijede do koje smo došli. I danas budite uvjereni, došli ste večeras također u pravo krilo hrvatskih domoljublja, ljudi koji su zabrinuti za budućnost Hrvatsku i koji imaju rješenja kako izaći iz ove svekolike krize, ponajprije duhovne, moralne. Željko Cvrtila je nazočnima na samom početku svojeg govora spomenuo zakon o aboliciji koji je oslobodio ljude koje to nije smio. Kako u tom istom zakonu u članku 3 stoji da se ne aboliraju ratni zločini. Također je naveo i nekoliko konkretnih slučajeva iz bliske prošlosti u svojoj profesiji u kojima se susretao sa nedjelovanjem tadašnjih vlasti koje su propustile procesuirati ratne zločine i zločince. A ratni zločin je, gospodu draga, svaka granata koja je pala na grad Gospić. I na grad Vukovar, i na grad Dubrovnik i tako dalje. A tu je palo stotine granata. Svaki civil koji je poginuo, svaka od preko 150 masovnih grobnica je ratni zločin. Neko je te ljude postrojio, neko je naložio pucanje, neko ih je zakopao i neko je to sakrivao. Svaka ta jama ima barem 20 počinitelja, puta 150, to je 3000 zločinaca. Plus crkve koje su porušili što je kulturocid i tako dalje. Mate Knezović naveo je kako je program Saveza gospodarska i duhovna obnova svakog Hrvata u domovini. Spomenuo je kako pojedinci, ali i vladajući ukupno, žele od našeg naroda stvoriti moralna čudovišta i kukavice. Ali sve ovo mogu spriječiti ljudi koji vole svoju domovinu i svoj narod i koji se neće bojati tražiti svoja prava u Europskom parlamentu, a koje je iznjedrio Savez za Hrvatsku. Zato u Europsku uniju kao prvi korak moramo poslati ljude koji prvo vole svoj narod, koji su dokazali svojim životom to, koji se neće ustručavati pred najmoćnijima u Europi ili u svijetu ili bilo gdje, reći tko su, što su, prenijeti istinu u Hrvatskoj. Mi moramo svoju istinu reći. Mi moramo našoj djeci kroz naše udžbenike reći istinu o Domovinskom ratu, o Drugom svjetskom ratu. Mi ih moramo odgojiti u ljude koji barataju činjenicama, koji barataju istinom, a ne lažima i prijevarama. Ivica Zorica je nazočnima pričao o strahu lokalnog stanovništva koji imaju od vladajuće političke garniture. Pošaljem je osobu kod neke obitelji, preporučim, pomogni, bla, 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 ja dođem tamo, nemoj sindro, zgubit ćemo posla, nemoj sindro, neće dati mjerovni, nemoj sindro, Bože sačuvaj. Pošaljem vas Karlo, ista priča, Ivanka jedna radi po noći, samo po noći. Nešto što sam doživio u Lici, to je bilo prestrašno.
Sandra Bršec-Rolih govorila je o Europskoj uniji i njihovoj strukturi, te kako se sami trebamo pobrinuti za interese vlastite države bez čekanja da to učini netko drugi za nas. Korupcija, klijentelizam, nepotizam postali su nažalost dio naše svakodnevice. Za odgovornost za to snose ljudi na vlasti, kako na lokalnoj, tako i na državnoj razini. A to možemo mijenjati jedino stručnim ljudima, a ne podobnim. Mislim da smo svi svjesni da imamo mlade ljude koji to mogu i znaju, a imamo iskustvo i mudrost, ljudi koji su stvarali ovu zemlju, onih koji su dali život za nju, a koji još uvijek i one koje još uvijek brane i čuvaju. To moramo znati iskoristiti. Marko Lukić ponovo je naglašavao ono najstrašnije, da je 1.200.000 Hrvata sirotinja, 400.000 nezaposlenih, 350.000 pod ovrhama, 150.000 poduzeća je propalo, a 80.000 obrtnika je stavilo na kocku imovinu vlastitih obitelji, a mi još uvijek po birtijama raspravljamo tko je veći heroj i junak i kako nam ne valjaju Hrvati koji su se borili za Hrvatsku, ni oni koji danas dižu glas protiv vladajuće garniture. Pa zar nam nije sramota oni 16.500 hrvatske djece koji su ovu zemlju natopili krvi? Pa oni su svaki bolji od nas koji sjedimo ovdje. Ali nisu imali priliku dočekati slobodu, nego su nam je podarili. I mi se onda razmišljamo što napraviti. Da li ćemo sutra krenuti da promijenimo stvari i da u Lujom 2 pokažemo da je ovo naša zemlja i naše pravo da je uredimo na čast i ponos i hrvatske djece i oni koji više nema. Na kraju, nositelj liste broj 9, profesor Milan Kujundžić, obraćao se direktno brojnoj mladeži koja je bila prisutna u publici i govorio im kako je ovo njihova zemlja. Uljevao im nadu i poticao ih da se bore za ono što je njihovo po rođenju, da uče i rade, te da se ne daju prevariti. Ali nakon što ste vidjeli i čuli legende i heroje, admirale i generale Republike Hrvatske koji su stvorili državu, meni ostaje samo ponizno preuzeti prisegu da ćemo čuvati i vama predati ono što su oni stvorili. Dakle, Hrvatska je već godinu dana u Europskoj uniji i tamo imala svojih 12 zastupnika koji su uredno spremali 10.000 eura u džep. Zajedno sa svojom vladom doslovce nisu povukli ni jedan euro iz naših novaca koje smo mi uplatili u Europsku uniju. Jedini jedan čovjek iz Hrvatske koji nažalost večeras nije mogao biti s nama, jer imamo skupove ovakve diljem Hrvatske, pa je doktor znanosti Stjepan Ribić večeras u svojoj Slavoniji na skupu. Taj čovjek, kao predstavnik županije, dakle kao mali igrač, sitni usporedni s ovima, za svoju županiju je uzeo 211 milijuna eura, ne kuna, nego eura. Kako? Sa znanjem, sa programima, sa projektima. Uz zaključak da nam je sveta dužnost boriti se za domovinu i ono što je od nje još ostalo, članovi Saveza za Hrvatsku pozdravili su građane Gospića i pozvali ih na glasovanje u nedjelju 25. svibnja 2014. godine. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje puca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali za svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. Zemlja,